Druga utrka međunarodnog otvorenog prvenstva u orijentacijskom trčanju održala se u gradu Krku. Trkači i trkačice iz cijelog svijeta doslovno su preplavili područje grada Krka i kampa Ježevac. Apsolutno smo zadovoljni sa polučenim rezultatima druge etape ovogodišnjeg Croatia Opena. Natjecatelji su vrlo zadovoljni zbog toga što su osim ovog aktivnog odmora i nekakve rekreativne i sportske aktivnosti uspjeli se i okupati, zabaviti ovdje u gradu Krku, što smatramo da je jako dobar magnet i dobra investicija za buduće dolaske takvog profila natjecatelja. Što se tiče samog natjecanja i najinteresantnije elite kategorije, u muškoj kategoriji ovoga puta pobjedio je Olav Lundanes iz Norveške, a trostruki prvak u orijentacijskom trčanju Daniel Hubman bio je drugi. Jasno, bilo je sve u redu, ali vrlo vruće za naporno trčanje. Svidio mi se grad i staza. Bio je to pravi izazov. Sve je na svjetskom nivou, jučer je moglo biti i svjetsko prvenstvo. Mapa je bila savršena, danas je možda trebalo maknuti sa staze ljude, ali bilo je svejedno zabavno. Nisam dobro istrčao, imao sam manjih problema. Počekajmo i pogledajmo što ostali rade. Nisam siguran da je ovo bilo dovoljno. U ženskoj kategoriji pobjedila je simpatična Emma Klingenberg iz Danske i približila se pobjedi u ukupnom poretku. Drugačije je od svega što sam do sad probala. Nikad nisam trčala po plaži i u starom gradu, pa je ovo jako zabavno i zaista sam uživala. Trčim otkad sam imala 6 godina, znači oko 15 godina. Znači puno godina, ali prvi put u Hrvatskoj. Natjecatelji su bili oduševljeni raznolikošću terena, jer Krk i gradska utrka potpuno je bila drukčija od utrke u Crnom Lugu. Svidjelo mi se, prvi put sam u Hrvatskoj. Iznenadila sam se, velika brda na jednoj strani, a kad se spustite do mora, potpuno drugačije. Bilo je lijepo, ali jučer jako teško za orijentaciju, puno kamenja. Grad Krk i turistička zajednica grada Krka podržali su ovaj projekt i vide svjetlu budućnost razvoja orijentacijskog trčanja u godinama koje dolaze, jer Krk ima odlične preduvjete za ovaj sport. Veoma mi je drago što je ovo natjecanje došlo i na Krk i u organizaciji naših prijatelja iz Delnica. Evo, taj sport je za nas Bodule ovdje dosta nepoznat i nešto novo, ali nadamo se da ćemo u suradnji sa klubom iz Delnica RIS i dalje surađivati na organizaciji ovakvih takmičenja na području grada Krka, a vjerojatno i na području otoka Krka. Krk je relativno blizu, znači može se doći iz ostalih destinacija, a konfiguracija tla i infrastruktura koja već sad postoji idealna je za trkače. Evo, mi to nismo znali do pred par godina kad se ovaj sport počeo događati kod nas, pa smo uvidjeli da je Krk ima i tu mogućnost i da je tu u stvari idealan za ozbiljna natjecanja u orijentacijskom trčanju. Moram priznati da je organizacija na visokom nivou, da sve očito klapa. Veliki broj natjecatelja je došao na natjecanje, znači da je taj sport prepoznat u svijetu kao nešto interesantno i dobro. Čini mi se da to u Hrvatskoj još nije tako, ali vjerujem da će, ako se ovakva natjecanja nastave organizirati tu kod nas, da će biti vjerojatno i novih klubova i novih natjecatelja. Cijelu manifestaciju, kao i u Crnom Lugu, pratio je ugledni austrijski sportski komentator. 5 dana natjecanja znači 5 različitih područja. Jako interesantne staze. Matija Štanfel kao planer staze napravio je izvanredan posao. U prošlosti je orijentacijsko trčanje bilo prilično drugačije nego danas, a više o tome ispričao nam je jedan od doajena hrvatskog orijentacijskog sporta koji je također sudjelovao u utrci. Nekad karte su bile loše, nismo smjeli imati samo vojne karte, sve drugo bilo nedozvoljeno. A moji počeci su bili 55. 56. godine, tročlana prvenstva na raznim brdima, na Dinari, pa ovdje, pa ono. A ova prava orijentacija, tu sam ja donio kad sam bio na tečaju u Danskoj, 62. godine, i onda smo mi napravili prvo pojedinačno takmičenje na Glavici kod Zagreba. I onda je to počelo dalje i dalje ići i onda kad to sve preskočimo dođemo do ivice.
koji je isto dojaden. Natjecatelji su se praktički raspršili po čitavom gradu. Bili su sudionici jednog zaista velikog sportskog spektakla zbog toga što su bili praćeni brojnim gledateljima, slučajnim prolaznicima i kupačima, pa tako za natjecatelje koji baš i nemaju priliku se natjecati pred velikim auditorijom, ovo je bila izuzetna prilika za promociju i dobre rezultate. Nakon popodnevne utrke bila je dodjela nagrada najboljima, a također je bio upriličen i mali vatromet. Sutrašnji dan je slobodan, a nakon toga kreću utrke u Sungerskom lugu.